mi smo sami preuredili ovo igralište. Mi smo promijenili table, mi smo nacrtali linije, mi smo postavili reflektore. Ovo igralište okuplja svih nas, srce kvarta. Ne okuplja samo haklere, okuplja sve ljude ovoga kvarta. How often you come here? Almost every day. Kad smo na terenu, nema prijateljstva. Svi smo rivali. Ako pobjediš ovdje, zaslužio si poštovanje. I to je ono najvažnije za sve nas. Kada dođemo na igralište, najviše nas veseli vidjeti neke nove klince. Zato jer onda znamo da igralište u dobrim rukama, da neće biti zaboravljeno i da će nastaviti živjeti. Ovo igralište je moj drugi dom.